Već dugi niz godina financijski stručnjaci nagađaju hoće li BRICS savez stvoriti novu valutu koja bi direktno osporila prevlast američkog dolara. Jer osnovati novu valutu, počevši od nule, nije lak zadatak. To je izuzetno teško i složeno. Međutim, novi plan BRICS-a, koji je u završnoj fazi pripreme, iznjedrio je čak i moćniju soluciju nego stvaranje nove valute. Naime, BRICS savez će iskoristiti ono nad čime ima potpunu kontrolu, a to je globalna opskrba rijetkim zemnim metalima. Nedavno su otkriveni planovi za stvaranje posebne BRICS burze plemenitih metala. Ova će platforma omogućiti zemljama da poravnaju plaćanje ne samo u zlatu, već i u rijetkim zemnim metalima, koji su toliko vrijedna sredstva da doslovno određuju trenutnu globalnu geopolitiku. Ako želite napraviti bilo što od granata do hipersoničnih projektila ili od pametnih telefona do električnih vozila, potrebni su vam rijetki zemni metali. Kao rezultat toga, ovi su metali možda najvažnija sirovina 21. stoljeća. Ali evo zašto BRICS savez ima svu prednost. BRICS organizacija kontrolira nevjerojatnih 72% svjetskih rezervi rijetkih zemnih metala. Ako BRICS uspije s ovim novim planom, cijela svjetska ekonomija više nikada neće izgledati kao dosad. Ovo je briljantan potez BRICS-a, jer je to izravan potez koji koristi ovisnost Zapada o rijetkim zemnim metalima. Unatoč poziranju i prestižu zemalja G7, istina je da bez globalnog juga one ne znače ništa. Zašto je globalni jug tako moćan? Brojevi jednostavno govore sami za sebe. Manje od 15% svjetske populacije živi na zapadu, dok 80% svijeta živi na globalnom jugu, ili kako ga geopolitički analitičari nazivaju globalna većina. Vrijeme je da se ta stvarnost pokaže i na globalnoj pozornici. U današnjem ćemo videu objasniti koliko će ovaj potez biti ključan i zašto BRICS ima moć da ostvari nešto što će doista promijeniti način na koji se odvija globalna trgovina. BRICS burza plemenitih metala. Ranije prošlog mjeseca Rusija je bila domaćin Moskovskog financijskog foruma 2025. Jednog od ključnih financijskih strateških događaja za BRICS savez. Ovogodišnji plan bio je stvoriti vlastiti referentni sustav za trgovinu zlatom, platinom, dijamantima i rijetkim zemnim metalima. Povijesno gledano, trgovina plemenitih metala i zlata dominirale su institucije poput Londonske burze metala, Chicago merkantilne burze i Swifta. Te platforme su dugo služili isključivo interesima globalnog sjevera. Za zemlje izvan zapadne hemisfere ti sustavi nisu nudili nikakvu stvarnu zaštitu od sankcija, političkih napada ili zapadne pristranosti. Odgovor BRICS-a na to je bio jednostavan, ali revolucionaran. Izgraditi nove neutralne financijske mehanizme razmjene, koji se temelje na stvarnim, opipljivim transakcijama i ne favoriziraju nijednu pojedinačnu zemlju. Nakon što je započeo rat u Ukrajini, globalni platni sustav SWIFT sa sjedištem u Briselu bio je pretvoren u oružje protiv Rusije. Taj je potez privremeno izolirao Rusiju od globalnog tržišta, nakon čega je prihvatila kineski CIPS sustav ili CIPS. CIPS omogućuje bankama širom svijeta da brzo i direktno obavljavaju transakcije i prekogranična plaćanja. Stvaranje neovisne strukture određivanja cijena plemenitih metala također je izravan odgovor na pretvaranje već zastarjelog i neučinkovitog zapadnog sustava u političko oružje. Tijekom desetljeća London Bullion Market Association određivao je cijenu zlata, a odluku je donosila nekolicina netransparentnih britanskih banaka. Zapanjujuće nakon početka rata u Ukrajini, ovaj je sustav potpuno isključio Rusiju, jednu od najvećih svjetskih proizvođača i prodavača zlata. Rusija je najveća zemlja na svijetu i 5. po količini zlata u svojim trezorima. Kao odgovor na to, BRICS je poduzeo logičan korak i stvorio vlastitu burzu, temeljenu na stvarnoj tržišnoj trgovini i transparentnim mehanizmima određivanja cijena. Zahvaljujući ogromnom obimu trgovine, ova burza čini sposobnost zapadnih sila da nameću jednostrane financijske ili robne sankcije potpuno irelevantno. Iako će zlato uvijek zadržati svoju vrijednost, prava promjena igre, game changer, bit će mogućnost trgovanja rijetkim zemnim metalima. Zašto BRICS ima prednost?
Pogledajte ovaj grafikon koji prikazuje potpunu dominaciju BRICS-a. Kada je riječ o rijetkim zemnim mineralima, BRICS kontrolira 72% svjetskih rezervi i obrađuje 75% tih minerala. Ovaj savez također posjeduje 70% svjetskog kobalta i 50% nikla, koji su ključni za proizvodnju baterija električnih vozila. Osim toga, BRICS dominira sa 91% svjetskih zaliha niobija, ključnog sastojka za hipersonično oružje, te s 40% svjetske nafte. Oni također kontroliraju trećinu svjetske proizvodnje žitarica, a zemlje BRICS-a posjeduju više od 12,5 tona zlata. Kada se sve to spoji, BRICS de facto kontrolira životni krvotok današnje tehnološke ekonomije. Ta činjenica im daje ne samo ekonomsku, već i geopolitičku moć. Dok SAD i EU govore o zelenoj tranziciji, oni u stvarnosti sve više ovise o zemljama koje ne žele igrati po zapadnim pravilima. Ako BRICS odluči ograničiti izvoz određenih metala, to može paralizirati čitave industrije u Europi i Americi. S takvim ogromnim utjecajem na kritične svjetske resurse, BRICS je postao čuvar 21. stoljeća. Kada tu dominaciju organiziraju kroz svoju burzu plemenitih metala, zapadne zemlje bit će prisiljene igrati po jednakim pravilima, što ostatak svijeta već dugo želi. Kina ne želi rat, ali se na njega priprema. Kina je svjesna da bi otvoreni rat, osobito s Amerikom, imao razorne posljedice za globalnu ekonomiju i za nju samu. Zato Peking ne želi rat, ali se intenzivno priprema za mogućnost da ga ne može izbjeći. Glavni fokus kineske strategije nije napad, nego odvraćanje. Kina želi stvoriti uvjete u kojima bi svaka američka ili zapadna vojna intervencija bila toliko skupa da se ne bi isplatila. Zato ulaže u hipersonično oružje, proturaketne sustave, cyber obranu, satelitsku tehnologiju i umjetnu inteligenciju. Sve što može omogućiti pobjedu u ratu budućnosti bez klasičnog frontalnog sukoba. Istodobno, Kina ubrzano militarizira svoje gospodarstvo. Od 2020. godine doneseno je više od 100 zakona koji omogućuju državi da u kriznim situacijama preuzme industrijske kapacitete, opskrbne lance i logistiku. To znači da bi u slučaju rata čitava zemlja mogla u roku od nekoliko dana prijeći na ratnu ekonomiju. Kina se također osigurava na području energetike i hrane. Povećava strateške rezerve nafte, gradi golema skladišta žitarica i stvara dugoročne ugovore s Rusijom, Iranom, Saudijskom Arabijom i afričkim zemljama. Cilj im je preživjeti i funkcionirati čak i ako Zapad pokuša blokirati kineski uvoz i financijske tokove. No, za razliku od SAD-a, Kina ne traži globalnu dominaciju putem vojne sile. Ona želi stvoriti multipolarni svijet u kojem više nijedna zemlja ne može samostalno odlučivati o sudbini drugih. Peking vjeruje da se moć može projicirati ekonomijom, infrastrukturom, tehnologijom i diplomacijom, što je temelj takozvanog pojasa i puta, Belt and Road Initiative. Novi put svile. Drugim riječima, Kina ne želi rat, ali neće dopustiti da joj ga netko nametne. Ako do sukoba dođe, Peking želi biti spreman, ne samo da se obrani, nego i da iz njega izađe kao nova svjetska sila broj 1. Zašto se Europa sama uništava? Europa je nekad bila središte svjetske industrije, kulture i znanosti. Danas se međutim sve više pretvara u regiju ovisnu o uvozu energije, sirovina i sigurnosnih jamstava izvana. Taj proces nije slučajan. On je posljedica političkih odluka koje su Europsku uniju pretvorile u ekonomski i strateški vazal Sjedinjenih država. Prva velika pogreška bila je energetska ovisnost o SAD-u nakon sabotaže plinovoda Nord Stream. Umjesto da inzistira na neovisnosti i jeftinom ruskom plinu, Europa je pristala kupovati skuplji američki LNG, ukapljeni prirodni plin, čime je doslovno uništila vlastitu industrijsku konkurentnost. Njemačka nekoć lokomotiva europskog gospodarstva sada bilježi recesiju, a sve više tvornica seli u Aziju i Ameriku. Druga pogreška bila je bezuvjetna podrška Ukrajini, bez jasne strategije izlaza. Milijarde eura odlaze u rat koji EU ne može dobiti, dok se društva raspadaju pod teretom inflacije, migrantskih valova i unutarnjih podjela. Istovremeno, SAD kupuje europsku industriju po sniženim cijenama, a Brisel nameće zelene regulative koje uništavaju male i srednje poduzetnike.
Treća pogreška je ideološka sljepoća. Europski političari vjeruju u moralne vrijednosti više nego u realnost moći. Umjesto da vode politiku temeljenu na interesima, oni slijede dogme od sankcija koje štete vlastitim građanima do klimatskih planova koji ruše gospodarstvo. Dok Kina i Indija masovno otvaraju nove termoelektrane, Europa zatvara svoje i uvozi struju proizvedenu od ugljena izvan EU. Posljedica svega toga, Europa gubi utjecaj, radna mjesta, energiju, industriju i samopouzdanje. Političari to prikrivaju moralnim frazama o solidarnosti i demokraciji, ali stvarnost je da se kontinent sam ekonomski i geopolitički uništava. Na kraju, kada se globalni poredak promijeni, Europa će shvatiti da je ostala bez partnera i bez moći, jer je svoje interese žrtvovala tuđim ratovima i ideologijama. Zašto Rusija pobjeđuje u dugoj igri? Od početka sukoba u Ukrajini, Zapad je pokušavao Rusiju ekonomski i politički slomiti. Ali se dogodilo upravo suprotno. Dok su europske ekonomije oslabile, Rusija se prilagodila, ojačala i strateški povezala s ostatkom svijeta. Zapadne sankcije trebale su uništiti rusko gospodarstvo. Umjesto toga, one su prisilile Moskvu da postane gospodarski samostalna. Rusija je razvila vlastitu poljoprivredu, povećala industrijsku proizvodnju i preusmjerila trgovinu prema Aziji, Africi i Latinskoj Americi. Danas ruski izvoz energije ne ovisi više o Europi, već o Kini, Indiji i Turskoj, koje kupuju naftu i plin s popustima, ali u ogromnim količinama. Financijski sustav Rusije također se stabilizirao. Nakon isključenja iz SWIFT-a, Moskva je ubrzano razvila svoj vlastiti platni sustav MIR i povezala ga je s kineskim UnionPay. To je temelj buduće neovisne financijske mreže unutar BRICS-a, paralelne onoj kojom dominira Zapad. Dok Zapad troši milijarde dolara i eura na održavanje rata, Rusija igra na vrijeme. Zna da se gospodarski rat ne dobiva u mjesecima, nego u godinama. Ruska strategija nije osvajanje teritorija po svaku cijenu, nego iscrpljivanje protivnika, politički, ekonomski i moralno. Ukrajina već demografski i infrastrukturno devastirana, a Zapad polako, ali sigurno, gubi volju za nastavak sukoba. U međuvremenu, Rusija jača svoj globalni imidž u nezapadnom svijetu. U Africi i Aziji Moskva se pozicionira kao nasljednica antikolonijalne borbe. Partner koji ne nameće uvjete, ne ucjenjuje i ne izrabljuje. Dok su zapadne vojske napadale zemlje pod izgovorom demokracije, Rusija danas sklapa ugovore o sigurnosti i energetici koji donose obostranu korist. Konačni cilj Kremlja nije izolacija, već nova ravnoteža snaga u kojoj SAD više ne mogu samostalno odlučivati o globalnim pitanjima. Rusija zna da se svijet već promijenio, samo Zapad to još ne priznaje. Zato Moskva ne žuri, čeka trenutak kada će ekonomski i politički sustavi Zapada se urušiti kao kula od karata. Zašto Bliski istok više ne sluša Zapad? Bliski istok je desetljećima bio područje na kojem su Sjedinjene države i njihovi saveznici diktirali pravila igre. No ta era je završena. Danas se vodeće arapske zemlje, Saudijska Arabija, Ujedinjeni Arapski Emirati, Egipat, Katar i Iran, udaljavaju od zapadne orbite i traže novu ravnotežu u suradnji s Rusijom, Kinom i BRICS savezom. Glavni razlog je gubitak povjerenja. Nakon godina ratova, sankcije i američkih intervencija, koje su uništile Irak, Libiju i Siriju, arapski čelnici su shvatili da Zapad ne traži stabilnost, nego kontrolu. Washington i Brisel govore o demokraciji, ali njihova je politika često vodila u kaos, dok su istodobno podržavali autoritarne režime kad im je to odgovaralo. Prekretnica je nastupila kada je Kina posredovala u pomirenju između Saudijske Arabije i Irana, nečemu što Zapadu nije uspjelo desetljećima. Taj događaj pokazao je da nova globalna diplomacija više ne prolazi kroz Washington, nego kroz Peking. I upravo zato Bliski istok danas sve više ulazi u BRICS orbitu. Kroz zajedničke infrastrukturne projekte, energetsku suradnju i trgovinu u nacionalnim valutama. Saudijska Arabija i Ujedinjeni Arapski Emirati sve češće prodaju naftu u juanima, a ne u dolarima. Iran koristi ruske i kineske banke kako bi zaobišao zapadne sankcije.
Egipat i Katar potpisuju sporazume o suradnji u vojnom i logističkom sektoru s Moskvom i Pekingom. Ukratko, petrodolar je izgubio monopol na Bliskom istoku. Još važnije, u arapskim društvima raste svijest o višestoljetnom poniženju od strane kolonijalnih sila. Zapadni utjecaj više se ne dozvoljava kao civilizacijski ideal, već kao izvor nestabilnosti i licemjerja. Zato mnoge države sada preferiraju partnerstva koje se temelje na međusobnom poštovanju i interesu, a ne na ucjenama i vojnim bazama. Bliski istok se, dakle, ne odvaja od zapada iz mržnje, već iz pragmatizma. Shvatio je da budućnost nije u jednostranom vazalstvu, nego u ravnoteži između istoka i zapada, s vlastitim identitetom, resursima i suverenitetom. Zašto Afrika postaje novo bojište? Afrika je dugo bila marginalizirana u globalnoj politici. Zapad ju je koristio uglavnom za eksploataciju resursa i stratešku kontrolu. No sada se situacija drastično mijenja. BRICS savez i druge nezapadne sile vide Afriku kao ključnu stratešku regiju, ne samo zbog prirodnih resursa, već i zbog geopolitičkog položaja i brzog demografskog rasta. Kontinent je bogat licijem, kobaltom, rijetkim zemnim elementima, naftom i plinom, resursima koji su ključni za zeleno gospodarstvo, električne automobile i vojnu tehnologiju. Afrikanci također su prepoznali priliku. Angola planira opskrbiti 5% globalne potražnje za magnetnim metalima nužnim za proizvodnju električnih vozila i vjetroturbina. Nigerija gradi postrojenja od $400 milijuna za preradu rijetkih zemnih elemenata, pokazujući da želi preuzeti aktivnu ulogu u globalnom lancu opskrbe. Ukupna rudarska industrija Afrike predviđa se da će u sljedeće 2 godine dosegnuti 10% BDP-a, što kontinentu omogućuje da razvija vlastite sustave financiranja i trgovine neovisne o zapadu. BRICS zemlje nude alternativne financijske i trgovinske kanale koji omogućuju Africi da zaobiđe tradicionalne zapadne institucije kao što su IMF i Svjetska banka, te da izbjegne sankcije i politički pritisak. To znači da afričke države sada mogu iskoristiti svoje resurse za dugoročni razvoj i postati ključni igrač u globalnoj ekonomiji, umjesto pasivnih izvora sirovina. Posljedica, Afrika postaje novo bojište, ne u vojnom smislu, nego u ekonomskom i geopolitičkom, gdje se odvija borba za kontrolu nad resursima i tržištima. Tko ovdje preuzme inicijativu, imat će ogromnu moć u 21. stoljeću. Pretplatite se na kanal Marsonia News kako biste nastavili pratiti ovakve neovisne analize i izvještaje koje nećete pronaći u mainstream medijima. Marsonia News je potpuno neovisan medij i može opstati isključivo uz pomoć svoje publike. Ako želite podržati naš rad, linkove za donacije i druge oblike potpore pronaći ćete u opisu ovog videa.